je to godina 1566. Osmansko carstvo, golema i moćna sila, marširalo je Europom. Na njegovom čelu jahao je sultan Sulejman Veličanstveni. Bio je na pohodu da osvoji Beč, srce Svetog Rimskog carstva. Njegov put vodio ga je kroz kraljevinu Ugarsku, zemlju koja se već borila protiv osmanskih upada. Ali tamo, u naizgled beznačajnom kutku svog golemog carstva, Sulejman je naišao na otpor koji nije očekivao. Usput mu se ispriječila tvrđava, mala točka prkosa usred mora osvajanja. Bio je to Siget, kojim je zapovjedao hrvatski plemić Nikola Šubić Zrinski. Sulejman je očekivao brzu pobjedu. Dočekao ga je otpor koji će potresti njegovo carstvo. Sultanov ratni savjet uvjeravao ga je da će Siget brzo pasti. Bila je to mala tvrđava s ograničenom posadom. Trebala je to biti laka pobjeda, tek fusnota u velikoj kampanji. Ipak zidine Sigeta su odolijevale. Dani su se pretvarali u tjedne. Sultan, naviknut na brze pobjede, bio je iznenađen i sve frustriraniji. Njegova frustracija ubrzo se pretvorila u goruću ljutnju. Zakleo se da će Siget pasti, čak i ako će mu za to trebati cijela vojska. U raskošnim šatorima sultanovog zapovjedništva počeo se širiti nemir. Opsada se odužila mnogo duže nego što je itko očekivao. Šaputanja sumnje i tjeskobe počela su kružiti među sultanovim savjetnicima. Sulejman, naviknut na brze pobjede i bespogovornu poslušnost, nije bio naviknut na ovu neizvjesnost. Njegova uobičajena aura nepobjedivosti bila je poljuljana. Siget je manja prepreka, prava nagrada leži u Beču. Trošiti vrijeme i resurse na ovu beznačajnu tvrđavu je ludost. Među njegovim savjetnicima šaputanja su postajala sve glasnija. Deliman, iskusan general, poznat po svojoj izravnoj iskrenosti, otvoreno je izrazio svoju zabrinutost. Dovodio je u pitanje mudrost nastavka opsade. Njegove su riječi, međutim, naišle na gluhe uši. Sultan, obuzet povrijeđenim ponosom, odbio je slušati. Siget će, zakleo se, pasti bez obzira na cijenu. Nesvjestan onoga što se događa u osmanskom taboru, Nikola Šubić Zrinski, zapovjednik Sigeta, napisao je očajničku molbu za pojačanjem. Tu je poruku povjerio usamljenom jahaču koji se trebao provući kroz osmanske linije pod okriljem mraka. Jahač je sa sobom nosio nade opkoljenih branitelja. Nosio je spoznaju da njihov opstanak ovisi o dolasku pomoći. Ali sudbina je, činilo se, imala druge planove. Osmanski izviđači, oštrih očiju u tami, uočili su usamljenog jahača. Krenuli su u potjeru, a njihove su sablje bljesnule na mjesečini. Jahač, svjestan važnosti svoje misije, poticao je svog konja naprijed. Ali uzalud. Bio je opkoljen i svladan, a njegova poruka zaplijenjena prije nego što je stigla do odredišta. Osmanlije su sada znali da je Siget sam, bez nade u spas. Zarobljavanje Zrinskog glasnika bila je prekretnica. Pružila je okrutno, ali moćno oružje osmanskim snagama, psihološko ratovanje. Sada su znali da su branitelji Sigeta sami, odsječeni od svake nade u pojačanje. Ova spoznaja ohrabrila je Osmanlije i potaknula njihovu odlučnost da slome prkosnu tvrđavu. Vijest o presretnutoj poruci proširila se osmanskim redovima poput požara. Sultanova vojska, ohrabrena ovom viješću, pokrenula je novi napad na tvrđavu. Topovi su zagrmjeli, a njihove grmljavinske paljbe potresle su same temelje Sigeta. Valovi osmanskih vojnika jurnuli su naprijed, odlučni da probiju obranu. Branitelji, brojčano i naoružano nadjačani, borili su se hrabrošću očajnika. Znali su da se ne bore samo za svoje živote, već i za svoju čast. Od dima i smrada smrti. Ipak branitelji Sigetvara drže se čvrsto, njihova odlučnost je nepokolebljiva. Bore se žestinom zarobljenih vukova, odbijajući val za valom osmanskih napada. Mehmet Paša Sokolović, veliki vezir Osmanskog carstva i lukav strateg, shvaća da se Sigetvar ne može osvojiti samo brutalnom silom. Pribjegava psihološkom ratovanju, ciljajući slomiti duh branitelja prije nego što probije zidine. Pod zastavom primirja približava se razorenim vratima Sigetvara s ponudom. Obećava Zrinskom siguran prolaz za njega i njegove ljude, zajedno s zemljom i bogatstvom ako predaju utvrdu. Sokolović slika živopisnu sliku užasa koji ih čeka ako odbiju. Govori o beskrajnoj patnji, o tvrđavi okupanoj krvlju. Zrinski pozorno sluša ponudu pogleda nepokolebljivog. Zna da predaja ne znači samo gubitak tvrđave, već i pad posljednje barijere koja štiti zapad od osmanskog napredovanja. Razumije težinu odgovornosti na svojim plećima, sudbinu kršćanstva koja počiva na njegovoj odluci.
Njegov odgovor na Sokolovićevu ponudu odredit će sudbinu naroda. Zrinski, uvijek prkosan, odlučno odbija ponudu. Izvikuje gromoglasno ne, koje odjekuje opustošenim dvorištem tvrđave. Zvuk prkosa naizgled nepobjedivoj osmanskoj sili. Okuplja svoje umorne ali odlučne ljude. Podsjeća ih na njihove zakletve, njihovu vjeru i ključnu važnost njihovog otpora osvajačima. Govori o časti i slavi, o borbi za nešto veće od njih samih. Bog je visoko, a kralj daleko, izjavljuje Zrinski glasom koji odjekuje nepokolebljivom odlučnošću. Njegove riječi odjekuju među braniteljima, podsjećajući ih da se bore za viši cilj, za svoju vjeru, za svoje obitelji, za samo svoje pravo na postojanje. Sami su, ali njihova srca kucaju hrabrošću lavova. Nepoznato braniteljima Sigetvara u srcu osmanskog logora odvija se neočekivani preokret sudbine. Sultan Sulejman Veličanstveni, star i umoran od duge kampanje, ispušta svoj posljednji dah. Njegova smrt, međutim, ostaje strogo čuvana tajna od strane Sokolu Mehmed Paše. Veliki vezir hvaća da bi otkrivanje sultanove smrti u ovom kritičnom trenutku bilo pogubno za moral. Boji se da bi vijest o sultanovoj smrti mogla oslabiti odlučnost osmanske vojske i ohrabriti branitelje unutar tvrđave. Stoga se opsada nastavlja, hranjena obmanom, dok se obje strane pripremaju za neizbježan konačni obračun. Pozornica je spremna za sukob volja, bitku koja će se urezati u anale povijesti. Cijeli video nastao prema knjizi admirala Davora Domazeta Loše Hrvat je stratnik.